Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Dražen Katalinić, gledate Mrežu danas. Iz večerašnje emisije izdvajamo. Mostova jamstva već izazivaju nezadovoljstvo. Prijedlog o smanjenju prihoda za plaće općinama i gradovima neki gradonačelnici nazvali povratkom u bivši sustav. Vojnom vježbom u Luci Lora Hrvatska poručila da je spremna obraniti europsku morsku granicu. Za pretrpane kontejnere u Zagrebu u Bandiću nije kriv ni manji broj odvoza, ni loše odluke gradske skupštine, nego Zagrebčani. Dobra vam večer. Mostova jamstva još nisu ni došla pred Sabor, koji se još nije ni konstituirao, a već izazivaju brojne kritike. Konkretno, riječ je o prijedlogu o smanjenju prihoda za plaće općinama i gradovima s 20 na 15%, koji je gradonačelnik Pule nazvao povratkom u neki bivši sustav, dok gradonačelnik Osijeka, primjerice, ističe da bi pametnije bilo raditi na efikasnijoj upravi, koja zbog svoje tromosti koči brojne projekte. Nakon što je Andrej Plenković dobio mandat za sastavljanje nove hrvatske vlade, licitacija za fotelje u izvršnu vlast i službeno može započeti. Plenković i Petrov već su održali prvi sastanak na tu temu, ali o konkretnim imenima još uvijek možemo samo nagađati. Tko će biti ministar o tom potom, to je na mandataru da odluči. Ja imam puno povjerenja u gospodina Plenkovića da će odabrati pravu osobu, a HDZ ima barem 20 kandidata koji mogu biti i ministar regionalnog razvoja, i ministar zdravlja, i ministar branitelja, tako da ministar poljoprivrede, tko god bude bio izabran, mislim da će biti odličan kandidat, odnosno odličan ministar. Dok se imena ministara tek čekaju, poznat je konkretan datum konstituirajuće sjednice Sabora, nakon koje će na red doći i izglasavanje 7 Mostovih jamstava. Jedan od njih je i onaj koji se tiče izmjena zakona o plaćama u lokalnoj i područnoj samoupravi. Gradonačelnici iz oporbenih redova vrlo kritično gledaju na prijedlog Mosta. Genijalci, političari iz Mosta su vrlo brzo zaboravili odakle su došli. Primjer grada Pule je taj, mi trošimo ispod 11% i po tome smo sigurno najštedljiviji u Hrvatskoj. Ali neovisno tome što do 15% imamo prostora, držim da je ovo loše. Ovo vodi u jednu uranilovku koja poručuje bolje ništa ne raditi, nego stvarati. Ja ne bih kretao od toga koliko smanjiti fond za plaće, nego bi više htio razgovarati o tome kako napraviti učinkovitiju upravu sa manjim brojem osoba da se proizvodi veći učinci. Odluka o smanjenju prihoda za plaće s 20 na 15% primjenjivaće se od početka 2018. najavio je čelnik Mosta. Energetska obnova zgrada jedna je od europskih obveza hrvatske vlade, no osim bolnica, škola ili javnih institucija, obnavljaju se i zatvori. Tako je u tijeku energetska obnova kaznionice u Lepoglavi, vrijedna 42 milijuna kuna, koja bi osim uštede na energentima trebala poboljšati i životne uvjete zatvorenika. Radovi vrijednosti oko 42 milijuna kuna na energetskoj obnovi kaznionice u Lepoglavi u punom su jeku. Riječ je o postavljanju termoizolacijskih fasada, zamjeni vanjske stolarije te rekonstrukciji krovova, koji se provode u sklopu programa energetske obnove zgrada javnog sektora. S ovim pomažemo i životnim uvjetima u kaznionici Lepoglava, podižemo građevinski sektor i na kraju krajeva ispunjavamo obveze koje smo preuzeli ulaskom u EU o energetskoj učinkovitosti i smanjenju emitiranja CO2. Očekivana ušteda nakon energetske obnove kompleksa zgrada kaznionice na godišnjoj razini bit će oko 2 milijuna kuna. Obnova kotlovnice na sječku će biti, što će znatno poboljšati i kvalitetu grijanja, ali i cijenu, naravno, uštedu grijanja, jer morate znati da i kaznionica raspolože sa 420 hektara šume. Dakle, ušteda će biti upravo u energentu koji oni i sami proizvode. Rok za završetak radova na energetskoj obnovi je 12 mjeseci. Poboljšanje uvjeta boravka kako i zaposlenika, tako i zatvorenika i stabilnost sustava, ako govorimo o sustavu ovoga kotlovskog postrojenja, ušteda energije kroz zamjene rasvjetnih tijela, vanjske ovojnice, dakle jedno vizualno i komfor će biti sigurno ovoga doprinos ove energetske obnove, tako da eto i Ministarstvo pravosuđa i sama kaznionica dobit će ovoga u dogledno vrijeme jednu ovoga novinu koja je za pohvaliti. Obnova će značiti velike uštede energije u budućnosti. Prema procjenama, nakon kompletne obnove, troškovi energije bit će manji za 39%, a pritom će čak 58% energije dolaziti iz obnovljivih izvora.
U Splitskoj luci Lora održane su pokazne vježbe zaštite morske granice u kojoj su sudjelovala Ministarstva unutarnjih poslova i obrane, ali u suradnji s Agencijom za europsku graničnu i obalnu stražu Frontex. Vježbom su zadovoljni ministri Buljević i Orepić koji poručuju: spremni smo braniti granice Europe. Split je uspješno obranjen od terorističkog napada s mora, a nezakoniti migranti su uspješno prihvaćeni i zbrinuti. Dva su to prijeteća scenarija uprizorena danas u akvatoriju Vojne luke Lora u Splitu u pokaznim vježbama koje su predstavnicima država članica Frontexa, Agencije za europsku graničnu i obalnu stražu, trebale dokazati spremnost MUP-a i MORH-a da zajednički otklone prijetnje i postupaju pravilno u humanitarnim katastrofama. Do sada smo pokazali već više puta da su naše oružane snage i policija spremne obraniti hrvatsku granicu. To se pokazalo i ovaj put. Međutim, ova vježba je značajna zbog toga što je pokazala da u suradnji sa tijelima Europske unije ovaj put s Frontexom smo u stanju braniti vanjsku granicu Europske unije. Sama činjenica da smo ovdje na ovaj način i s ovom vježbom tu ukazuje na to da je Hrvatska uistinu i kreator i provoditelj sigurnosne politike Europske unije, zajedničke europske politike, sigurnosne politike. Ova vježba je posljedica tih dobrih odnosa, dobre suradnje. It was very interesting is to see how professional Croatian forces are. Bilo je jako zanimljivo vidjeti kako su hrvatske snage profesionalne i da se mogu nositi sa migracijama ili terorističkim prijetnjama. Također smo testirali kako možemo surađivati, na primjer, kada je u pitanju nadzor osiguran zračnim snagama Frontexa. U svakom slučaju, impresivna suradnja na dijelu ovoga jutra. Hrvatske pomorske sigurnosne snage, danas konkretno 140 sudionika pomorske policije, specijalne jedinice s helikopterima, prekrcajni timovi i pripadnici obalne straže pokazali su sposobnost da uistinu možemo biti vrijedan dio europske granične i obalne straže. Da je Zagreb među najlošijim europskim metropolama po recikliranju otpada zna većina građana. No neslama rekord Zagreb čini se drži i po odvozu smeća. Iako bi razlog mogao biti u manjemu broju odvoza ili možda lošim odlukama gradske skupštine, varate se. Za činjenicu da nam se glavni grad guši u smeću, gradonačelnik Bandić izravno je optužio Zagrepčane. Problem smeća u Zagrebu nikako da se riješi. Kako bi se povećalo odvajanje i smanjile cijene odvoza otpada, uveden je novi način naplate, koji ipak nije urodio plodom, zbog čega je grad prepun smeća. No ono što zanima sve građane je hoće li računi za smeće ipak biti manji. Koliko bude smeća, toliko će dostići račun. Koliko se puta odveze, toliko će platiti. Inače treba je odvajati, pa će manje plaćati. Za sada je 30% manji. Nekome veći računi, nekome manji, ali i dalje se smeće nagomilava na nekim lokacijama u gradu. Za problem otpada, tvrdi Bandić, odgovorni su Zagrepčani. Problem otpada u gradu Zagrebu je isključivo građana grada Zagreba. I mi ćemo ga riješiti. Zajedno. Nema drugog. Niko naš otpad neće riješiti nego mi. Ali se moramo ozbiljiti. No javlja se još jedan problem. Otpada ima previše da bi ga se odvozilo samo dva puta tjedno. Dovozit će se onoliko koliko bude trebalo da ne bude smeća ispred kuća. To vam ja mogu reći i jamčiti. Nakon što je broj odvoza otpada smanjen s 3 na 2, direktorica Čistoće Marina Lovrečki najavljuje daljne promjene u sustavu gospodarenja otpadom i do kraja godine planira zaposliti još 150 ljudi i nabaviti još 63 kamiona. Gradonačelnik tvrdi kako daljnjih zapošljavanja nema. Neće biti zapošljavanja novih ljudi. Horizontalno i vertikalno rotacijom unutar Čistoće. Bolje bi bilo da direktorica Čistoće razmišlja kako će zaposliti 20% ljudi koji nakon tri na dva odvoza će ostati bez volana. Da se već tada radi. A ima odvajanje, razvajanje, reciklaža, ima posla koliko god hoćete. Prema posljednjim podacima u Zagrebu se odvaja samo 1% otpada, a na gradu je da odluči kako će taj problem riješiti, na sreću i zadovoljstvo svih građana.
I dok usvajanje novog kurikuluma zapinje, a s njim i reforma školstva, tri hrvatske srednje škole, prva Splitska gimnazija, Varaždinska gospodarska škola i Hoteljersko-turistička škola iz Zagreba, dovršile su tri nova izborna predmeta koji će se primjenjivati od iduće školske godine, a bit će ponuđena svim srednjim školama. Do novih izbornih predmeta došlo se anketiranjem učenika, a o kakvim je predmetima riječ zna Mario Vukašin. Kako voditi financije u kućanstvu, odnosno u firmi, ili primjerice kako povezati geografiju i informatiku. Sve su to praktična znanja koja će od sljedeće školske godine moći steći učenici prve gimnazije u Splitu u sklopu tri fakultativna kurikula. Kurikul matematike s informatikom sa 2 sata tjedne nastave, zatim informatike s 1 satom i geografije s informatikom 1 sat tjedne nastave. Kurikuli su nastali u sklopu projekta Heureka koji je vođen u suradnji s gospodarskom školom iz Varaždina, hoteljersko-turističkom školom iz Zagreba i fakultetom organizacije informatike iz Varaždina. Ja bih kazao da su ovo samo prilozi budućoj reformi hrvatskog školstva. Kurikuli bi učenicima trebali približiti, ali i olakšati usvajanje znanja te učiniti zanimljivima predmete koji se prema redovnim nastavnim programima uče prema zastarjelom gradivu i metodama. Pa, plan i program za gimnazije iz 1994. Pogotovo za informatiku možete misliti koliko je to učenicima zanimljivo, atraktivno i koliko treba uložiti truda jeli napraviti taj predmet zanimljivo. Izrađeni su s pomoć učenika koji su sudjelovali u anketi kroz koju su se osluškivale njihove želje i potrebe. Mi jako često učimo stvari koje iskreno ne vidimo da će nam ikad u životu zatrebati. I sad kad mi vidimo da učimo nešto što nam uistinu već sutra može zatrebati, da mi možemo doslovno danas otići u banku i iskoristiti to znanje, to nam izuzetno puno znači. Kurikuli su ponuđeni na usvajanje svim školama, no znatno će lakše biti provesti ih onima koje imaju suvremeni informatički sustav. A što se tiče informatičkog dijela, mi smo spremni za tako nešto jer imamo apsolutno suvremeni sustav informatike. Interes učenika za nova tri izborna predmeta u prvoj Splitskoj gimnaziji već sada je iznimno velik. Stoga u ovoj školi ne strahuju kako neće biti zainteresiranih za ponuđeno usvajanje novih znanja i vještina. Iako je glavna tema današnje sjednice Brodsko-posavske županije bio obračun proračuna za prvo polugodište, na aktualnom satu dominirala su gospodarska pitanja, od energetske obnove preko odlaganja otpada do gradnje prometnica. Od planiranih 193 milijuna kuna u proračunu je u prvih 6 mjeseci ove godine realizirano 36%, odnosno 69 milijuna kuna. Istaknuto je na Županijskoj skupštini Brodsko-posavske županije. Izvješće o ostvarenim prihodima prihvaćeno je većinom glasova županijskih vijećnika, koji su aktualni sat iskoristili za brojna pitanja, poput onog o natječajima za energetsku obnovu. Još 2, 3 ili 4 općine, ne znam točno, jer ćemo imati to i na zajednici županije, prelaze u drugu kategoriju novom indeksacijom, što znači u potpomognuta područja. To sam naravno rekao iz razloga što su naravno drugi omjeri kod osobnog ulaganja prilikom raznih europskih projekata, a između ostalog i energetske učinkovitosti. Dotaklo se i pitanja o centralnom odlagalištu otpada. Naime, novi plan gospodarenja otpadom mogao bi utjecati na razvoj tog odlagališta. Europska komisija nije ni očitovala na predloženi plan u raspravi. Kad ga hrvatska vlada usvoji, tada možemo o njemu komentirati i diskutirati šta će biti sa našim centrom za gospodarenje otpadom. Županijske vijećnike poput Zrinke Kođoman iz nezavisne liste Mirka Duspare zanimalo i kada će se sanirati cesta od Ruščice do Gornje Bebrine. Bili smo na sastanku unazad možda 14 dana sa gospodinom ravnateljem iz Lučke uprave. Kako nam oni nisu mogli dati suglasnost, a ta trasa je u vlasništvu Lučke uprave, dogovorili smo da će ta cesta biti u projektima i u aktivnostima Lučke uprave za koje oni kažu da će sigurno završiti za narednu godinu. Na Županijskoj skupštini govorilo se i o reviziji Brodsko-posavske županije za prošlu godinu koja je ocjenjena uvjetnim mišljenjem. Izravna demokracija, feminizam ili pak vjerska pitanja samo su neke od tema kojima su se bavili i splitski i srednjoškolci, a koje nisu dovoljno zastupljene u nastavi. Takav odmak od uobičajene nastave omogućen im je kroz projekt takozvane angažirane umjetnosti u Splitskoj umjetničkoj školi.
Početnica je multimedijalna umjetničko-edukativna instalacija kolektivnog autorstva i treći modul projekta kreativne strategije Andreje Kulunčić, a u dvije riječi bi je se najbolje moglo upisati kao angažiran umjetnost, iako je ovaj projekt mnogo više od toga. Primarni cilj je učenike upoznati s temama koje klasičan kurikulum nedovoljno obrađuje. Pa mislim da je izuzetno važno, jer to je jedna vrsta paralelne edukacije, paralelnog obrazovanja u kojem oni mogu postaviti nova pitanja i dobiti određeni background koji možda u klasičnoj, dakle, kurikulumu nemaju. Reakcija učenika na tebe, kao što su održivo življenje i direktna demokracija, je pozitivna. Reagiraju različito, što je isto dobra stvar, ali pokazuju interes, spremni su raspravljati o stvarima, tako da ono što smo mi htjeli sa ovim projektom nekako se i ostvaruje. Da. Učenicima se svidio odmak od uobičajene nastave. Koji je problem nas mladih, o čemu mi pričamo u biti i šta je problem u državi? Pričali smo o abortusu, crkvi, nasilju mladih u obitelji, tako to. Koliko danas mlade zanimaju takve teme? Pa nas puno, jer smo se doslovno jučer sukobili, tako da. Jesu li to neke teme o kojima ti inače razgovaraš? Ne, bilo me sasvim čudno, novo, ali to je novo iskustvo. Zašto je to važno? Pa da se obrazujemo, zato što nisam neke stvari znao o tome, a sad evo znam. Pokretačka ideja početnice jest umjetnost koja nije isključivo sredstvo reprezentacije, već i povezujuća sila sposobna mobilizirati ideje, otvoriti diskusiju i potaknuti djelovanje. Pozitivac dana je tehnički, a najvjerojatnije i budući ministar unutarnjih poslova Vlaho Orepić. Pomorskom vojnom vježbom u splitskoj luci Lora, Hrvatska pomorska policija, zajedno s Hrvatskom vojskom i Agencijom za europsku graničnu i obalnu stražu Frontex, uspješno je izvela pomorsku vojnu vježbu kojom je dokazala i poručila da je Hrvatska spremna braniti morsku granicu Europe, što su pohvalili i europski predstavnici. Što više, iz Frontexa poručuju da ih je vježba impresionirala. Negativka dana je Orepićeva tehnička kolegica, ministrica socijalne politike i mladih, Bernardica Juretić. Prema podacima Ministarstva uprave, u četiri je ministarstva dosadašnje vlade sklopljeno 18 nezakonitih ugovora, u čemu prednjači ministarstvo kojemu je Juretić na čelu, gdje je sklopljeno čak 10 takvih ugovora. Riječ je o ugovorima o djelu za poslove za koje se, prema zakonu, ne smiju angažirati vanjski stručni suradnici. Time je Juretić samo nastavila svoj kontroverzni stil vođenja ministarstva. Osim vremenske prognoze, ovo bi u mreži danas bilo sve. Pratite nas na našem Facebooku i web stranicama Mreže TV. Želim vam ugodan ostatak večeri uz naš program. Sutra će na kopnenom području biti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, a uglavnom u gorskim i istočnim predjelima još u prvom dijelu dana mjestimice uz malo kiše. Na sjevernom će Jadranu sutra prevladavati većinom sunčano vrijeme s malom do umjerenom naoblakom. U Dalmaciji će danju biti većinom sunčanom, a u noći i ujutro će uz više oblaka ponegdje biti pljuskova s grmljavinom. Na kopnu će puhati slab do umjeren sjeverozapadni, navečer i jugozapadni vjetar. Na Jadranu će puhati umjerena do jaka bura i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu od 2 do 7, na Jadranu od 7 do 12 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna na kopnu između 9 i 13, na Jadranu između 15 i 20 Celzijevih stupnjeva.